Sine, ja mislim da moj sin ne Slaven Bilić, nego Vedran Bilić. Ja sam mu govorio da igra 4-4-2, ali Slaven, ne Slaven, Vedran, on hoće da igra tika-taka. Vedrane, nije to tika-taka, otiđeš kuranu, moraš da igraš, Hrvatska uvijek igra napadački. Jesi razumio? Nećemo igrat na bod, idemo pobijediti, jesi ću, Vedrane?